Sjedimo mirno i udobno. Zatvorimo oči. Duboko udahnemo i zadržimo dah. I opusti. Još jedan duboki udah. Zadrži. I izdahni. Tvoje tijelo je mirno i opušteno upravo sada. Idućih nekoliko minuta držat ćemo svoje tijelo potpuno mirnim. Mirnim poput kipa. Drži svoje tijelo mirnim poput kipa. I dovedimo pažnju na dno kralježnice. Ne moraš ništa raditi. Samo slijedi upute, sve se samo događa od sebe. Stavi pažnju na dno kralježnice. Različiti osjeti mogu se pojaviti u različitim dijelovima tijela. Pusti ih neka budu. Lagano drži pažnju na dno kralježnice. Nježna pažnja negdje pri dnu. Malo iznad jastuka. Drži pažnju na dnu kralježnice. Bez puno napora. Samo osjeti to područje bez koncentracije.
Drži svoju pažnju lagano na dnu kralježnice. Cijelo to područje je obuhvaćeno tvojom pažnjom. Otpusti i opusti se. Pronađi malenu točku u tom predjelu. Malenu točku i otpusti. Tvoja pažnja je na to cijelom predjelu i na malenoj točki u tom predjelu. I sad otpusti svaki svoj napor. Primijeti dah koji se kreće u ritmu. Opusti i dah također. Možda možeš osjetiti neke osjete u tijelu. To je u redu, pusti neka bude. Duboko udahni i otpusti. Još jedan duboki udah i izdah. Sad se pomaknemo na iduću čakru. Sa udahom iz prve dođi na drugu i ostani tamo. Točka iznad genitalija.
Tvoj možda luta, pusti ga. Neka, lagano se vrati sa pažnjom na drugi centar. Opusti svaki svoj napor i počivaj. Kakve god osjete da osjetiš u ovom trenutku, pusti ih, neka budu. Sada udahni i dođi do trećeg centra. Malo iznad pupka, solarni pleksus. Drži lagano pažnju u tom području. Prodri duboko u to područje. Drži svoju pažnju na Manipuri, treća čakra. Prodri duboko u to područje. Neka tvoj ulazi sloj po sloj do središta te čakre, otpuštajući svako tkivo. Neka se približava centru. Tvoja pažnja je u trećem centru.
Manipura čakra. Postaje tiši i mirniji. Samo pusti neka bude. Pomaknimo se do srčanog centra. Dovedi pažnju u predio srca i opusti se tamo. Središte prsnog koša. Sada dovedimo pažnju na predio između grla i točke između obrva. Drži pažnju na obje točke, u grlu
i točka između obrva. Sada dovedemo pažnju na vrh glave. Opusti svaki svoj napor. Primijeti kako se osmijeh pojavljuje i opusti se. Ne moraš više ništa činiti. Duboko udahni sa osmijehom
I s osmijehom izdahni. Osjeti čitavo tijelo, ramena, ruke. Udahni i izdahni. I polako i postepeno možemo otvoriti oči. Napravimo kratko nosne pranajame.